Pozdrav svima, ja sam Juraj. Ovo je moja škola, Obrtnička škola Koprivnica. Zanima li vas nešto više o školi? Pa hajde uđite. Obrtnička škola Koprivnica osnovana je davne 1886. godine kao šegerska škola, a kasnije i preimenovana. Riječ je o srednjoj strukovnoj školi koja danas broji oko 550 učenika. U 30 razrednih odjela učenici se školuju u čak 24 različita zanimanja. Uz 3 četverogodišnja, 2/3 škole čine trogodišnja strukovna zanimanja, ali obrazovni programi za učenike s teškoćama u razvoju koji se školuju za pomoćna zanimanja. Škola njeguje i potiče različitost, a dom je tehničara za električne stroje s primjenom računalstvom, tehničara za računalstvo, tehničara za elektroniku, automehaničara, autolimara, strojobravara, plinoinstalatera, vodoinstalatera, instalatera grijanja i klimatizacije, slastičara, pekara, mesara, montera suhe gradnje, stolara, soboslikara, kuhara, konobara, elektromehaničara, elektroničara mehaničara, elektroinstalatera te pomoćnih zanimanja, kao što su pomoćni kuhar i slastičar, pomoćni pekar, pomoćni soboslikar te pomoćni cvjećar. Pitate se što rade kad su u školi? Pa pogledajmo. Od 2019. godine naša škola je službeno postala centar kompetentnosti u području elektrotehnike i računalstva. Rekonstruirana je, dograđena i moderno opremljena. Uz nove učionice i vrhunsku opremu za rad u svim praktikumima okrenuta je prema napretku. Tu su obnovljivi izvori energije, pametne instalacije, automatizacija i robotika. Škola je aktivna u lokalnoj zajednici te se svake godine rado prijavljuje na razne natječaje i projekte kako bi se učenicima osigurali veće mogućnosti obrazovanja. Od 2009. godine provodimo Erasmus Plus projekte mobilnosti, a ujedno smo jedna od prvih škola u Hrvatskoj koja primjela povelju za mobilnost u strukovnom obrazovanju i osposobljavanju. Svake godine šaljemo, ali i primamo učenike i nastavnike iz raznih europskih zemalja na stručnu praksu i usavršavanje. Već mnogo godina sudjelujemo i u Interreg programima, a ponosimo se i vrhunskim rezultatima na mnogobrojnim natjecanjima, kako u struci, tako i u opće obrazovnim predmetima. Uz to, škola se ističe svojim humanitarnim radom, djelovanjem školske udruge Šegersko srce, koje pruža potporu učenicima slabijeg imovinskog stanja. Tu su i učenici s teškoćama koji djeluju u svojoj učeničkoj zadruzi Zlatne ruke. Ne smijemo zaboraviti spomenuti da Obrtnička škola Koprivnica posebnu pažnju posvećuje i promociji tjelesne aktivnosti, obilježavajući Dan sporta. Rado se uključujemo u izvannastavne aktivnosti gdje provodimo svoje vrijeme prije i nakon nastave. Za ljubitelje knjiga imamo i knjižnicu koju dijelimo sa Srednjom školom Koprivnica. Sviđa ti se to što si čuo i vidio i želiš biti dio naše ekipe? Čekamo te!